velika je čast što je upravo Sisak danas centar kulture Republike Hrvatske i što se dani europske baštine počinju upravo danas u našem Sisku. Velika je to čast, velika je to odgovornost, međutim Sisak i tu ima adut u rukavu, imamo šta ponuditi. Voljela bih samo ponoviti i iskoristiti priliku ono što sam rekla i u uvodu, ovo je samo početak otkrivanja dragulja koji se zove Sisak, koji se zove kulturna i industrijska baština grada Siska. Svjedoci smo kako to kako se to radi u zemljama sjeverne Europe, Danska, Norveška, Švedska. Samo treba osmisliti integralne projekte, povezati razne namjene, uključiti Ministarstvo turizma, turističke djelatnike, gospodarstvo, napraviti jedan projekt koji će osigurati samoodrživost, jer se naravno ne možemo oslanjati samo na državni budžet. Izuzetno važna, posebno evo kada je Sisak postao centar svega, pod danima Europske baštine upravo naša manifestacija Dani industrijske baštine u Sisku su centar događanja. Sigurno da jednu dobru podlogu u odluci ministarstvu su dali gospođa Šakširan Ivana, Vlatko Šakširan i Alma Trauber i svi oni koji su radili na ovom projektu, a nama to govori da doista grad Sisak i županija koriste sve jedan resurs u razvoju ovoga grada, mislim prije svega u kulturnom, a onda posebno i u turističkom dijelu kao jedna nova, posebna i drugačija turistička atrakcija koja će se naći u našem katalogu koja i županija sprema zajedno sa Ministarstvom kulture. Naime, u ponudi, turističkoj ponudi sa svim putevima, sa točnim odredištima naći se sve i jedan spomenik kulture u Sisačko-moslavačkoj županiji, što znači u gradu Sisku, sve ono što se događalo, a onda će tu posebno mjesto imati upravo i Željezara Sisak i ovi dani koji govore i svjedoče o jednoj burnoj, tako nedavnoj prošlosti, jednom industrijskom bazenu, umjetnicima koji su u tom okruženju radili, stvarali, i to je sigurno nešto što je za nas posebno važno, značajno i u što ćemo ulagati.